Ovoga tjedna donosimo vam pravu zagrebačku nogometnu priču iz srca Zagreba, Strešnjevke, o istoimenom nogometnom klubu. No krenemo od početka, za one koje ne znaju kako je to bilo nekada, u stvari od trenutka kad je taj klub uživao u danima slave, u danima kad se igrala prva liga, u danima kad su se igrali derbi između Trešnjevke i Dinama. I kad je pod normalno bilo pobijediti u Euroligi, pa do trenutka kad veličina poput Sepa Blatera obiđe klub i vrednuje tvoj rad. Danas je nogometni klub Trešnjevka u fazi buđenja iz nekog dugog sna, koji je prestao odnosno jenjava od trenutka sastavljanja nove uprave i kada su u klub stigli neki novi ljudi, vođeni predsjednikom Robertom Brusom i direktorom Draganom Đukanovićem. Napravili su poteze, u biti ono što je koncentracija je na prvoj momčadi da napravimo taj iskorak, da Trešnjevka se pozicionira jer svi znamo u kojem vremenu danas jesmo. Znači vrijeme je kada ovisimo o sredstvima. Sredstava za ovaj rang su nedostatna i mi moramo proširiti uvjete. Da bi stvorili uvjete za kvalitetan rad omladinskog pogona, mi moramo iskoračiti u rang više. Prvi iskorak svakako je trenutna pozicija Trešnjevke kao jesenskog prvaka četvrte lige te rad sa mladima. Što i ovoga časa imamo jer naša momčad se sastoji većinom od mlađih igrača, osim dvojice koji su stariji od 25 godina, a svi ostali su do 22 godine. Jedan od najmlađih koji iskoračuje iz okvira četvrte lige mlad je Zagrebov junior Matija Majcenić, koji je ujedno i najbolji strijelac kluba sa 12 postignutih golova. S početka mi nije izgledalo, bilo je to korak kao nazad za mene, ali kad sam upoznao dečke i vidio atmosferu u klubu, izgledalo je sasvim ok i sad evo ove sezone smo počeli dobro igrati, to je došlo, sve se naplatilo i evo stvarili smo dobar rezultat, jesenski titul smo uzeli. Mislim da je zasluga svih dečki, da ne može biti zaslužen samo jedan pojedinac, jer ovo je kolektivan sport. A nekad taj kolektivan sport izbaci nekog pojedinca, pa ovaj put sam to bio ja, neki put će biti to neko drugo. Ciljeve uvijek mi smo stavili maksimalne ciljeve, ali mislim da smo i do sada pokazali da smo realni. Realni smo u tom pogledu što Trešnjevka nije novi klub. Trešnjevka ima svoj povijest, Trešnjevka je vidjela i bolje dane nego što su današnji. Vidjela je nažalost i lošije dane nego što su današnjih i mi sada taj korak lovimo ka tim boljim danima i da dostignemo onaj zenit Trešnjevke u neko dogledno vrijeme. Imamo ambicije ostati prvi, znači do kraja sezone i osvojiti taj naslov i ići u viši rang.